Znači, najpomentniji, najzgodniji fotograf na Carnival Elation. I froze. I'm taping this. Are you recording me? Yeah. Vladimir is the best, photographer ever. Red wine. Come God. Oh, yeah. I've had a little bit too much. Hvala ljudi, ne znam što reći. Kad sam bio mali nisam nikada očekivao da ću dobiti nagradu najboljeg plesača milenija. Zato zahvaljujem svima, šefu, Ulji, svim bivšim predsjednicima i sadašnjim predsjednicima. Pozdravljam svoju ekipu, vidimo se. Nemo mi tako krenut kameru, neću moći na kompu krenut. Ne može, jes, tako je. Ja. Si glup? Zato idemo na osmicu, ne idemo na osmicu.